Ideálna mjesta za odmor i uživanje. Riba kad me vidi, sam se zapuši za njih. Koliko sam fin. Hajde malo snimim ove prirodne ljepote. Stvari nisu prirodne, ali su ljepote. Ovo je ideja za 10. Evo reduša. Evo imamo i kobru. Što bi rekao, rame zmaj jaja. I još jednom da ponovim, idealno mjesto za odmor. Ima ovdje i noćenje, ne znam koliko košta. To ćemo poslije vidjeti. Koliki je kupenac narastao. Naraja. Imamo dole još jedno veliko jezero. Tu desno, tamo, ovdje je ulaz Adrenalin park. Tamo imaju neke domaće životinje. Ajde vidimo još. Gore, gdje ona zelena ograda, ima medo. Mislim da to imamo snimljeno. Ako neko pita... Ja počeo pjevat, zaboravio da snimam. Evo, kao što vidite, ima stolova za porodično sjedenje. Kahvica. Tako. Ne znam zašto nema vode. Nekad je bilo. Ima i turista, evo hodaju. Top mjesto znači za užitak. Top, topo. Bolje da se ne vidim. Imam i suvenira.
Ovo je top za snijeg. A ovamo je hotel u kojem ćemo konačiti. Nija! Trenutno prilazimo našem konačnom odredištu, konačištu. Tu gore ima dječje igralište. Sve ovo je izgradio i osmislio Pero Gudek. I sad je otišao i sve ovo ostavio. Mislim, nije otišao, nego je preminuo i eto što ti je život. Pozdrav sa platoa Ecofis Lašić.